through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Dobro večer. Kako se tebi čini ova igranica? Ekstra, upuštena vrlo. Šta najviše igraš ovde na? Counter Strike, Global Offensive. Šta kažeš za Serbijana Games Bijel? Bolji je koč. O, mene oduševljava. Kako se zoveš, mladi gospodine? Tjedara i Savnju. Najbolji čovjek. Kako ti se čini ovde? Pa lepo je, nije loša, ali uglavnom je lepo. Koje igrice najviše igraš? Pa sad sam tek došao prvi put, ali uglavnom bi igrao GTA. Stvarno si najbolji čovjek. Ime i prezime. Izreklamiraj svoj YouTube kanal. Sa nama je Nikola Nikodjević. Nikola, kako ti se sviđa igraonica Gamescape? Evo ovdje je vrlo opušteno. Je li opušteno? Jeste. Kao što je život opušten. Da. A koje igrice najviše voliš igrati? Pa CSGO i GTA 5. A Minecraft? Onako. Svaka ti je čast, oduševio si nas, najbolji si čovjek ikada. Maso, brate. Kako se zoveš? Dušan Dragomirović. Kako ti se sviđa Gamescape? Super. Super, a? Je li sve na mestu? Sve na mestu. Koje igrice najviše voliš? Kočno znamo gdje živiš. Fifu. Koji tim uzimaš na Fifu? Koji ti je omiljen? Bayern. Ili Ovo je moj Brazil. čovjek. A ko ti je omiljeni futboler? Ribery. Gec. Gece? Bravo! Kako? Aleksandar Šaras. O, Aleksandar Šaras. Kako ti se sviđa Gamescape? Super, je najbolji u gradu i u celom Jel ćeš doći ponovo? 100 puta. Oduševio si me. Ti mene.